Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu galeriju. Nama se ovaj put u studiju pridružio glazbenik, slikar, bolje reći zapravo sveukupno umjetnik, Buco Pende. Dobar vam dan. Dobar dan. Naravno, bilo koliko vas možda malo više prati, vjerojatno zna, ovaj tjedan otvorili ste izložbu Pripovijest iz grada u Narodnoj knjižnici, pa najbolje početi s tim kako je sve prošlo i malo izložbi. Prošlo je lijepo, ono je zgodan prostor, prilično zgodan prostor. Bilo je nešto čeljari koji su bili lijepo raspoloženi, jer smo Srđan i ja i naša još treća suradnica Josipa, zasvirali smo jedno 5-6 pjesama. Tako da sve skupa bilo je malo skraćenih govora, što isto dobro, nije niko protjerivo. Tako da sve u svemu sam kontenat, lijepo je bilo. Kako je bilo nekako vratiti se tom otvaranju, izložbi, slikama, pokazivanju slika javnosti nakon ipak nekog perioda? Pa meni je to, nije mi svejedno, bilo bi šoka vorije da mi je svejedno jer nije. Međutim, nikad ne mogu razumjeti kako neko može imati tremu pred otvaranje izložbe kad je on par godina radio na tim slikama, proučavao ih i sam sebi na finimentu rekao sad sam kontenat, gotovo je. Ne razumijem tremu ni napetost. Tako da slike su takve kakve jesu, hiperrealizam, pokazuju naš grad. Ljudi mogu jednu riječ gusta me ili me ne gusta. Prema tome ne vidim nikakav razlog za nervozu prilikom izložbe. Glazba je druga. Da, glazba je, pretpostavljam, malo drukčija atmosfera. Kada birate glazbeni program, vam reći, za ovako jedno otvaranje, od čega se on sastoji i kako ste tu organizirali sve? Pa glazbeni program se sastoji od isto moje glazbe, ali izvedene sa dvije klasične i jednom električnom gitarom. A u pozadini su zvuci grada. Ja sam osobno snimao Čiope iz Svetog Sebastijana ujutro u Petura, pa sam Cvrčke snimao na Gracu i na Lokrumu Čiope. Cvrčki zvona u podne, onda ima jedan jako zgodan moment koji nas svih nadančama uvijek dirne. To je Kapasava vapor, on trubi i pozdravlja grad, a Dumne nadančama vazda odgovore pozdravo. To je baš lijep običaj. Jedan put ih je kapetan Koste i pozvao Dumne da dođu na brod. Evo, spominjući grad, odmah ste se i dotaknuli i ljudi i prolaznika, životinja. Ipak, na vašim slikama ljudi nema. Naravno, to je namjerna odluka, ali odakle ona dolazi? Pa, slušajte, ja sam slikao, imam, napravio sam i par portreta, ali sam slikao masovne scene na Stradonu, bilo je puno ljudi. Međutim, nevjerovatno, ali stranci uopće to nisu badali. Takve dvije slike bi preskočili kod da ih nema. A pošto sam ja slikao, ipak nešto prodao, sam živio nekih 15-20 godina od te galerije, onda sam se okrenuo tamo gdje... Ali zato imam puno detalja, to su vrata i prozori gdje zapravo ljudi nisu potrebni. Kada riječ o ovom ciklusu koji je sada izložen, kad je on počeo nastati, koja je bila nekako namjera iza njega? Je li uopće ima nekakve specifične namjere s kojom krenete ili negdje tijekom stvaranja shvatite da ste usred nekog novog ciklusa? Pa moja je namjera trajna. Mene jako zanima svjetlo grada. Jer grad je neobično rasvjetljen. Vi znate i sam po ujutro, po danu sunčanom, ne znaš li bi gledao doli ili gori, isto je. Odbija se od kamena. Dakle, to svjetlo je jedan fenomen grada koji je fantastičan. I sumrak i rano jutarnje svjetlo. Ima tu puno prelaza koji su jako zanimljivi. Uhvati to svjetlo mi je najvažnije. Naravno, nekako... ako prođe vidi hiperrealističnu sliku grada, bi se mogao zapitati zašto jednostavno ne fotografirati grad. No, meni se čini da ovakav grad kojeg vi slikate više nemoguće i vidjeti. Tako da zapravo osim ovakvim slikama takav grad i nećemo vidjeti. Pa dobro je, tako je. Fotografija je jedan neugodan svjedok stvarima koje se oko nas događaju, a to je da ljeti je gotovo nemoguće vidjeti konturu grada. Spoj poda sa početkom zgrade, ako pogledate u nebo, vjerojatno ćete pogledati u suncobran. Onda je, sve su zgrade opasane kabelima od elektrike i telefona. Mislim da je to... Dubrovnik je zaslužio da se barem pospremi ono što se može.
a to su ti kabeli koji jedan put bi trebali sinhronizirati telefoniju i struju, pa zajedno jednim udarom sve stavi pod zemlju. Dakle, i sa ovim sada slikama, koliko god one bile hiperrealistične, ipak u njima su ipak i emocije i nostalgija nekakva. Pa jes, no, nostalgiju, neću spominjati nostalgiju, jer svako mi je bilo draže ono vrijeme kad je bio mlađi. Jer kad sam ja bio mlad, bilo mi je bolje ono vrijeme. I danas je dobro vrijeme. Ali eto, kad bi ove sitnice, recimo, zimi kad bi grad trebao pripast svojim građanima, ni onda ne možemo, još uvijek ostaju oni nakaradni, ogromni suncobrani sa betonskim blokovima. Ja bi da se tu nešto pitan, zamolio tu čelja da zimi to da strigaju djego. Ima nekakav depo staviti sve to što smeta i one barke, oni kajaci. To bi valjalo maknu zimi, bar da malo i mi odmorimo od duše, da vidimo svoj grad. Jesu li takve reakcije ljudi kada vide slike, jesu li to komentari? Što ste primijetili da ljudi prvo primijete ili komentiraju kada vide vaše slike? Pa, oko 95% ljudi koji bi pričali sa mnom o slikama su stranci. I oni upravo najčešće naglase ono što i sam i ja želio, a to je svjetlo. Većina njih reče da su jako kontenti kako svijetle slike. I to mi je jasno, oni ne mogu komentirati zašto nema kabela, ali apstrahiraju to i ovako i onako. Dođu na jedan dan u grad. Ali svjetlo ih vas da gusta. To svjetlo koje vidite i prikazujete, je li to dolazi iz sjećanja, je li to ikad ima, dopuštate malo i mašti da pomislite da ok, ovo bi možda malo bolje izgledalo ili... Pa dobro, sjećanja ili mašta, kombinacija svega, ali najčvršći, najsigurnija stvar je kod me što ja hodim po gradu često sam, tražim motive, ja poznam grad i rano ujutro i sumrak, ne znam što mi je ljepše, sve je lijepo, prevaza je grad divan, tako da stalno gledam to svjetlo u gradu. Evo sada pozicija na kojoj je otvorena izložba je prilično prometna, još uvijek turisti prolaze. Kako je imati izložbu tu otvorenu što se tiče prolaznika? Je li ljudi prolaze ovako malo povire, komentiraju nešto? Pa tu i tamo prođu, ali meni se para da stranci imaju nekakav blagi strah, nelagodu od ulaženja. Oni vide da je to jedna knjižnica, ozbiljna institucija. I vidim da ulaze malo stegnuti, ali prostor je lijep, dosta je visok i lijepo je vidjeti slike opuštene u tom prostoru, nije gužva. Ja sam imao malu galericu isto u ulici od Puča, ali je to bila kao kutija šibica. Dobra je kutija od crevoja. Malo ipak veće. Rekli ste sami, i u toj galeriji, pretpostavljam, turisti su i dolazili i razgledavali. Postoji li nekakva razlika da ste vi primijetili u turistima sada, turistima od prije nekoliko godina, još prije toga što se tiče pogotovo pristupu slikama umjetnosti? Pa to vam mogu reći iz moje mladosti. Ja kad sam bio mladić i kad sam počeo svirat, pa smo imali ono gaže, to su svi bendovi imali gaže hotelske, ja sam pjevao među svim ostalim mjestima i u hotelu Excelsior. Kad bih hodio na svirku, bio je parkiran žuti Rolls Royce princeze Ane. Pa bi onda na stadionu neko mogao sresti, šta ja znam, poznate glumce. To se događalo. Dobro, i danas ima poznatih glumaca, ali oni su uglavnom zaštićeni od jednog kordona tjelesne straže ili ostaju u svojim vilama. Tako da prije je, šta ja znam, Sofia Loren ili bilo koja zvijezda, oni su hodili po gradu ničim ometani. Mogla ih je jedino trafika kao golub u preletu. Tako da su i oni bili opušteni. A sad se pravi od toga scene, pa onda čak dođe do neugodnih scena ako neko poželi se približiti, on naguravanje. To ne valja, to je ta žurba. I da nastavim, nema više čeljadi koja držu do naših termina, recimo dan grada, otvaranje ljetnih igara. Prije smo se svi intonali, muški obuko dijelo, ženske su imale toalete, danas to ne dolazi u obzir. To je sve postalo uniformirano. Ako u džinsu, ko ja. Da, očito kako su slavne osobe reagirale na grad, tako su oni najobičniji turisti isto reagirali na grad kao na nešto posebno. Danas svi će komentirati da je to malo drugčije.
Je li ima išta pozitivno da ste primijetili, da se promijenilo, da su ljudi ipak možda neposredniji kada je riječ ovako pristup umjetnosti ili da preko društvenih mreža možda već saznaju za nekakva mjesta vaše? Pa dobro, stvari se događaju u pozitivnom smjeru. Daleko od toga da bi ja omalovažavao napretke i tehnološki napredak. Recimo, dobro, baš ste spomenuli ove pametne telefone. Danas je smanjena mogućnost pljačke razno raznih restorana i kafića, jer svako ubrzo sazna o čemu se trata, svi avizava jedan i nepoznati međusobno. Osim toga, isto jedan vrlo dobar efekt tih internetskih programa je da mladost danas govori engleski, pare da su svi došli iz Amerike. Prije je bilo ono, znate, ono engleski koje je znao pa s onim teškim naglaskom, odmah je prepoznao strana za ovaj nespadani u Englesku i Ameriku. Danas ovu djecu ne možeš prepoznati. Oni govore tako fluentno engleski, a to je izvanredno postignuće, jer ipak engleski se govori u cijelom svijetu. Evo, kada dotaknuli smo se naravno slikarstva, ne možemo ne spomenuti cijelu vašu glazbenu karijeru. Ima već par godina, obilježili ste i 50 godina zapravo karijere. Kada bi morali usporediti te dvije nekako vrste grane umjetnosti, što je u vas došlo nekako prvo i na koji način njegujete jedno, a njegujete drugo? Pa evo, ja sam zapravo kod dijete počeo crtati. Crteži su bili moja trajna aktivnost sve do drugog razreda gimnazije. Onda je mi profesorica iz fizike u Ženeh, Bog da, pokoj, ga vikala na mene što sam imao zadaću punu crteža. Nisam uopće obadao fiziku i ostale predmete isto. Onda mi čak zvala oca u školu, pa je tata moj rekao, moj sin i bolje zna na crta. Dakle, do drugog razreda gimnazije sam crtao, onda mi je, kad sam s mamom počeo slikati uljem, postalo mi je dosadno, jer ulje se dugo suši i onaj vonj neugodni. I onda sam shvatio da zapravo kroz pjesmu 3 minuta daš sve i onda mi je to bilo super. I potpuno sam zanemario slikanje, sve do jedno 20 godina. Tako da mi je muzika postala glavno opredjeljenje i tu sam jako živo. Uživam i danas u slikanju i u glazbi, međutim, eto, malo sam žrtva napretka. Danas više nema ni LP, ni CD, ni singla, tako da me to malo psihološki me sputava. Ne volim radi glazbu kad nema ono pipljiv rezultat, bar da ga vidim na CD-u. Danas snimiš glazbu, ode u eter, eventualno ni stikovi, koji su komični, ne možeš ni napisati šta je naslova, ništa. Tako da me to malo dizvojalo. Ali kako sam sad okupio ekipu, tim, dvoje ljudi, Josipa i moj kolega Srđan na gitari, spravljamo se obnoviti ponoćne serenade. To mi je velika želja. I ne samo u gradu, nego ih i dati vanka, Šibenik, Split, u malim komornim prostorima, pod jednim motom prezentiranja i približavanja našeg dubrovačkog idioma, jer su moje pjesme od pripovijesti iz grada sve pisane u dubrovačkom idiomu. Je li se nadate da ćete i to nekako moći u fizičkom obliku, na CD-u, opet u nekom obliku izdati? Pa eto, ja sam sebi udovoljio, pa sam 50 godišnicu učinio jednu festu, nastup, došli su mi svi kolege od početaka mojih glazbenih, ali sam izdao 2 dupli CD, koji je praktično trodupli, ili je stisnuto malo, i u knjižici sa svim tekstovima. Tako da sam zadovoljio sebi. Da, mislim da danas CD-ovi, da bi zainteresirali ljude, moraju biti nekako posebni. Ili trostruki, ili sa posebnim, isto tako, umjetničkim dijelima, slikama. Yes. Tako da vjerojatno možete naći možda i mješavinu slikarstva i glazbe u možda tome. Do duše nema slika, to je knježica, mala 50 godina glazbe, ali su svi tekstovi. Jedno kratko obraćanje i zahvala kolegama koji su mu dosta pomogli. I to je ovaj čovjek u Kroaciji rekao, oci jedan mladić je sa mnom razgovarao, ili zamislite, morao sam pitat Kroaciju dozvolu da upotrebim mojih 8 skladbi. Ali dobro, to je tehničko pitanje, oni su bili vlasnici nosača zvuka. I on mi je predložio da to Kroacija izda, se ja zahvalio i sam želio baš imat knjižicu sa tekstovima. Tako, a oni nisu bili spremni uložiti za knjižicu.
Rekli ste nekako glazba, više umjetnost možda za nestrpljive, jer odmah dobijete rezultat barem u nekom sirovom obliku. No kada ste u tim ranim danima slikali, crtali, koji su tu motivi bili? Je li se tu već vidjelo naznake onoga što danas vidimo često u vas? Pa ne, ne. Danas isključivo slikam Dubrovnik, a prije sam isključivo slikao konje i pejzaže, manje pejzaže, malo u zavisnosti kako mi je, kako se kretala moja ljubav prema velikim uzorima. Ja sam počeo na sliku, nacrtao sam stotine, ako ne i tisuće konja po Michelangelu, a onda me pogustao bio jako Van Gogh i onda sam počeo crtati one barke njegove, pa onaj most, Alsen, mi... To je kraće trajalo, konji puno duže. Da, to je tipično nekako mladosti kad nas baš oblikuju ljudi koji su nam inspiracije, ali to je isto bio slučaj i u glazbi, da ste u početku imali puno očitije uzore dok se niste oblikovali u umjetnika koji ste u danas. Pa ne bi mogao reći da sam tražio glazbene uzore zato što sam obožavao Rolling Stones i Beatlesi koji su isto fantastičan band. Tako da pjesme Rolling Stonesa i Beatlesa nemaju... A onda sam namjerno, kad sam počeo pisati svoju glazbu i svoje tekstove, potpuno sam zaustavio slušanje glazbe. Ja 10 godina nisam slušao glazbu, tako da mojim kolegama je često čudno kako imam rupu od Beatlesa prema dalje. Ali to je bilo namjerno i onda sam slušao klasičnu glazbu, da me ne bi niko utjecao. Opet mi jedan čovjek rekao da je prepoznao dijelove mojih tekstova u Coenu. Što sam ja sa zahvalnošću primjer. To je kompliment. To je veliki kompliment, ali nisam stvarno imao želju. To je neka slučajnost. Mi ćemo na kratki predah, nakon toga još ćemo malo porazgovarati o izložbi, glazbi, evo, o umjetnosti općenito. Poštovani gledatelji, i dalje pratite galeriju, s nama i dalje Buco Pende. Razgovarali smo o slikarstvu, o glazbi. Spomenuli ste upravo kako ste i prestali slušati glazbu jedan dugi period, upravo da se izolirate nekako od svih mogućih slučajnih, namjernih uzora. Kada stvarate, kada pišete, postoji li nekakav vremenski period u kojem ta glazba i stihovi inače nastaju, ili je to uvijek drugčije s vašim pjesmama? Pa nisam se s time vele opterećivao. Mislim, ja prirodno sam naklonjen onoj čistoj mediteranskoj terci, jednostavnosti melodije, da ona bude pjevna, da bude... Tu mi je puno veći posao i zahvat, teži zahvat bio tekst, jer... Slušajte, ne možemo, naš jezik je takav kakav je, ja obožavam dubrovački izraz, ali... Teško je to usporediti sa engleskim koji je pun vokala. Ako tražite rimu, onda često bude nespretna, tvrda rima koja više štete čini nego koristi. Tako da tu ja bih recimo potrošio 10 listova papira, pošto sam uvijek rukom pisao, da bi prenačinio tekst i doveo, umirio ga. To je trajao, to je proces. I onda tek kad bi neđe 10. list zaokružio, onda je to bilo znak da je finaliziran tekst. Da, vidim i danas puno mladih glazbenika u Hrvatskoj, pa i u Dubrovniku, se okrenu engleskom jeziku pri pisanju stihova, vjerojatno iz istog tog razloga. Je li osjetite tu možda i olakšanje u slikarstvu, što je puno univerzalniji jezik? To je u redu. Slikarstvo ima svoje prednosti, jer je divan osjećaj da uzmeš platno, papir i boje, sjedneš i sam od početka do kraja završiš priču. To je jako lijep osjećaj. Jeste li postali s vremenom strpljiviji što se tiče slikarstva? Jesam, zato što je moja tehnika je klasična tempera, Žumanjkova tempera. I kao tempera aludira na temperament, taj korijen. Međutim, suprotno, ova tehnika zahtjeva jednu savršenu smirenost i nema žurbe, jer greška nije dozvoljena. Ne može se tempera brisati. Najmanja sjena ne može se prepravljati, više nikad ne mogu dobiti svjetla. Zato treba biti koncentriran i polako, koncentrirano raditi.
I naravno kod slika ne može ne biti, ne možete ne imati fizički dokaz ispred sebe, za razliku od toga što smo rekli od glazbe. Koliko vidite da su, da ljudi još uvijek cijene to u slikarstvu, da vole vidjeti baš ispred sebe, da nisu toliko okrenuti možda društvenim mrežama, digitalnome? Pa ne znam, iz iskustva, višegodišnjeg iskustva iz te male galerice koju sam imao, studio galerija, tako što smo se našali, kutija Crevoja, određeni čeljadi iz Engleske, Amerike, Austrije, Njemačke su puno sklonija tom stilu. Englezi su godinama obožavali akvarel, a ovo je, kako ja lazurno radim radi svjetla, vrlo blisko je. Da, mogu se prevariti. Često promisle da je akvarel. Tako da su oni uglavnom kupci i oni vole to. Ja uopće ne mogu shvatiti kako neko može online kupiti sliku. Uopće mi nije kjaro. Što se tiče nekakvih bliskih planova za budućnost, vjerujem da ih je više vezano za glazbu, čuli smo nešto. Što nekako možemo očekivati tu? Pa ja se nadam sljedeću sezonu ili kroz program, off program igara, ili popratit, ko što smo godinama pratili u ljetnoj sezoni, nastupe u Sponzi, i to mi je velika želja to obnovi, jer je bilo lijepo prihvaćeno vazda. I ufam se da će naše čeja Disa prihvati. Ali mi je još dodatno, volio bi to i u Splitu, i u Zagrebu, u Šibeniku, zašto ne, neka čuju malo dubrovački. Ja rado slušam Splićane kad pjevaju. Jesu li tu turisti još uvijek zainteresirani ili su oni samo bili prije, oni za vrijeme gaža zainteresirani? Turisti su znali doći na naše ponoćne serenade, jer mi smo to znali sastaviti repertoar. Ja sam uvijek u sklopu, u bloku naših pjesama koje su normalno dominirale na Dubrovačkom, imao barem 3-4 svjetska hita pjevana na engleskoj, i to vrlo efektne pjesme kao If You Go Away, u stvari originalu, ne me kite pa, Jacques Brel, pa onda Bridge Over Troubled Water, tako. To su pjesme koje obavezno izvame aplauz, to je bez greške. Da, i što smo rekli, to je zadnje što ste slušali vi, vjerojatno. To je jedino što znamo. Eto, onda nadamo se da će sigurno biti još prostora i za glazbene nastupe i za slikarstvo. Vidjet ćemo još izložbu. Rekli smo, izložbu još neko vrijeme se može pogledati. Jes, jedno desetak dana još su čeja dobar. Tako, ako je neko u prolazu, slobodno može svratiti. Jeste li vi isto, vidim da su često umjetnici tamo, kada je u knjižnici otvorena izložba, da su često sami umjetnici tamo, ili vi provodite? Svratim tamo. Barem ću doći u robe kroz nam. Tako da možda i vas sretno tamo, da vas pitaju sve. Eto, sve ste čuli, izložba je još uvijek u Narodnoj knjižnici otvorena. S nama je bio Buco Pende, autor same izložbe. Vama, dragi gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.